U Vodnjanskom domu mladih predstavio se Nedžad Hodžić, kandidat za zastupnika nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru. Smatra da većina dosadašnjih zastupnika nacionalnih manjina nije bila dovoljno aktivna u rješavanju problematike manjina. Stoga će, uđe li u Sabor, biti aktivan osobito, ali ne i isključivo, u rješavanju manjinskih pitanja. U središte pozornosti, tvrdi Hodžić, ipak treba staviti trenutačnu situaciju, odnosno teško ekonomsko stanje u svim slojevima društva. Upozorava i na nedostatak morala, posebno u politici. Problem je ukupna situacija. Dakle, društvo je u tako lošoj situaciji da ono niti za domicilno stanovništvo ne predstavlja sigurnost. Ako nema sigurnosti za domicilno stanovništvo, još je manje za nas manjince. Tako da ja bih rekao, prije svega ćemo se okretati gradnji društva, jačanju ekonomskog potencijala, jačanju moralnosti i etičnosti u ovom društvu. Hodžić smatra da Bošnjaci koji će uz Albance, Crnogorce i Slovence predstavljati ako uđe u Sabor, mogu mnogo dati hrvatskom društvu. Ponajprije tu misli na stručna znanja na području gospodarstva. Hodžić tvrdi da ima sigurno biračko tijelo. Mi imamo jedan specifičan način glasanja. Dakle, naš birač kada dođe na glasačko mjesto, on mora prije svega odabrati da glasa 12. izbornu jedinicu i manjinsku listu. Prema sadašnjem stanju i kandidata i tog biračkog tijela, a i nekakvom dosadašnjem iskustvu, mi procjenjujemo da, odnosno, mi ćemo ja ću kao kandidat napraviti rezultat koji će biti iznad 2.500 glasova. Takva ga predviđanja, kaže, vode izravno u Hrvatski sabor. Kao dugogodišnji gospodarstvenik zalagat će se među ostalim i za gospodarski prosperitet Hrvatske. Prema njegovu mišljenju nije najvažniji novac iz europskih fondova, nego stvaranje domaćeg viška vrijednosti. To, dodaje, znači razvoj malog i srednjeg poduzetništva. Upravo je najveći broj radno aktivnih Bošnjaka u Hrvatskoj uključen u to područje gospodarstva. Poručuje da se još veća prava nacionalnih manjina u Hrvatskoj mogu postići samo upornim radom zastupnika nacionalnih manjina.